Dakle, župan Petri, ministar Medved i ministar Banožić najavljeni su u 15 sati i 30 minuta da će položiti vijence povodom 30. godišnjice Vukova. To je još jedno obilježavanje. Ali oni su nebitni zato što tu nema postrojbe. Postrojba je sada dobila beretke. Da li razumijete o čemu se ovdje radi? Dakle, ovo je ozbiljan posao. Može ministar ući ovdje u uvijest koga god hoće. Ali oni su, dakle, sideshow, oni su običan rezidijum, dakle, za ostatak, ono, u probavnom traktu. Ali često govorimo u Hrvatskoj, kada je u pitanju neka od obljetnica, da se odvojeno obilježavaju. Ma to je HDZ-ova, ma nemojte izmišljati, to je HDZ-ova specijalnost. Pa tko je odvajao kolonu? Tko je to radio? Da nisam ja u Vukovaru, tko je to radio? Šta da mi bude neugodno? Što živim u zemlji u kojoj ima puno lopova u politici. Zbog toga sam tužan. Ali radim sve da ih suzbijem. Lopove, ponavljače, lažove, korumpirane udružare, ljude koji će napraviti sve što im se kaže za novac, župane koji su dojučer lizali ovu ruku, proračun moje stranke i HNS-a i Vesne Pusić, to je to. Sad je najglasnije. Prozivao je HDZ da su banda ovdje 2013. Tim riječima se odnosio prema njima. I radio u HEP preko HNS-a. 20 godina je radio.